Dobro jutro, drugi put Zvezdana i tebi, našim dragim gledateljima. Tako je, dakle, nekako sam posebno sretna što ovoga jutra možemo najaviti jedan super zanimljiv i super koristan projekt u našem gradu, ali ne samo u našem gradu, nego to je projekt koji će biti za sada jedini u našoj zemlji. Riječ je o implementaciji IPA projekta prekogranične suradnje između Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore. Naziv projekta je Inclusive Play i odnosi se na djecu sa poteškoćama u razvoju. A kako bismo pojasnili o čemu se radi, pozvala sam da mi sugovornice ovoga jutra budu dvije dame, Ivana Marić iz Gradske uprave i Mirna Mezit iz centra Los Rosales. Dame, prije svega, dobro jutro. Evo, krenut ćemo, gospođo Marić, od vas, budući da je grad pokrenuo u stvari ovaj projekt, da kažete šta u stvari Inclusive Play podrazumijeva. Pa ovako, znači, grad Mostar je krenuo s implementacijom projekta koji smo dobili u IPA prekograničnoj suradnji. Inclusive Play je u biti jako bitan projekat za grad Mostar, tako i za širu regiju, obzirom da ćemo raditi na izradi osjetilnog parka na području Kantarevca, upravo mjesta gdje se nalazimo. Inače, grad Mostar je vlasnik ovoga sportsko-rekreacijnog centra gdje smo po projektnim aktivnostima i gdje ćemo instalirati, znači, osjetilni park. Jako je bitno, znači, da govorimo o osjetilnom parku, parku za djecu sa poteškoćama u razvoju. Upravo smještanje u ovaj centar znači integraciju te djece u sustav. Znači, stavljamo ih u središte jednog sportskog centra gdje je ta najranjivija skupina našega društva imati mogućnost inkluzije sa ostalom djecom. Znači, uglavnom sve aktivnosti grada Mostara odnosit će se prvenstveno na infrastrukturu, građevinske dijelove na području ovog osjetilnog parka i nakon toga nabavku osjetilnih igračaka koje će poboljšati život djece sa poteškoćama u razvoju. Mi smo se nekako, dragi gledatelji, raspričali prije ovog službenog razgovora. Toliko toga zanimljivog ima. Evo, kad govorimo o infrastrukturi, što konkretno to podrazumijeva i molim vas da pojasnite onu senzibilnu podlogu. Da, ovako, znači, u sklopu infrastrukturnih radova prije svega radit ćemo kompletnu rekonstrukciju bivšeg košarkaškog igrališta. Prva i osnovna stvar koju ćemo raditi jeste osjetilna podloga. To je podloga koja je prilagođena djeci sa poteškoćama u razvoju, znači da ne bi došlo do njihovog ozljeđivanja prilikom pada. Pored toga napravit ćemo jedan košarkaški teren sa jako zanimljivim koševima koji će se moći podešavati za djecu i koja su u kolicima i za djecu manjih visina. Tako, pored toga imat ćemo hortikulturni park gdje će djeca razvijati svoja osjetila mediteranskim biljem. Oni će tu određene aktivnosti raditi, zasađivati bilje. Znači, bitna je ta inkluzija, ubacivanje te djece, znači, u jedan život. Jako su veliki benefiti, znači, za samu djecu, jer se djeca na taj način izlaze iz svojih okruženja u školi, u obitelji, događaju se prijateljstva, događaju se stvari zbog kojih će se oni ponovno vraćati na ovaj teren. Tako da moram naglasiti da osjetilni park u Bosni i Hercegovini ovakve tipe ne postoji, tako da mislimo da ćemo imati regionalnu zainteresiranost za ovaj park na području grada Mostara. Gospođo Mezit, evo, vi ste nekako osoba koja je najviše povezana sa osobama sa poteškoćama, s obzirom da ste i direktorica centra Los Rosales. Znate najbolje koliko će njima koristiti ovaj park. Pa evo, iz vaše perspektive, što u stvari ovo znači za sve osobe s poteškoćama? Pa evo, ja prvo želim da kažem da smo jako ponosni što smo dijelom ovoga projekta i što smo partneri na ovome projektu kao centar Los Rosales. Naravno, u centru Los Rosales već postoji ta senzorna soba ili soba za senzornu integraciju koja je jedan manji oblik evo tog senzornog parka koji će sada biti na Kantarevcu i naravno puno bolje vani. Mi smo nekako taj stručni dio ili stvarno praktični dio ovoga projekta gdje ćemo direktno obučavati stručnjake koje rade sa djecom sa poteškoćama u razvoju, kako to da im pružimo na najbolji način senzornu terapiju za djecu, kao i obuku za roditelje, koliko je važno u stvari
Želimo u stvari podići svijest cijelog društva, cjelokupnog društva, da učenje, da obrazovanje djece sa poteškoćama u razvoju nije ono samo naučiti čitati i pisati, nego to možemo kroz različite vidove terapije, različite servise, usluga i podrške za tu djecu, možemo ih znači uključiti, možemo im pružiti mogućnosti da učestvuju zajedno sa svojim vršnjacima, kroz igru, kroz sport, učenje i tako dalje, da dokažu da mogu. Evo kako je rekla kolegica Marić, znači jednostavno po prvi put u gradu, znači evo možemo reći u Bosni i Hercegovini, ćemo imati nešto slično tome da će djeca, korisnici invalidskih kolica imati ljuljačke, da će moći sa svojim vršnjacima osjetiti kako je to ljuljati se, moći učestvovati u košarci, jer evo rekli smo imat će taj koš koji će biti prilagođen, moće se spuštati na razinu, znači djece koja su korisnici, znači jako je bitno. Sam taj naziv tog projekta, to je Inclusive Play, znači inkluzija kroz igru. I ne samo u Mostaru, vi ste kratko rekli, dakle, vas već posjećuju ljudi i mimo Mostara, a ovo će dodatno pružiti, jel, proširenju suradnje. Tako, evo, mi stalno implementiramo, nažalost, da jednostavno taj takav vid terapije nije sistemski riješen i u stvari je to trebalo da bude sistemsko rješenje u obrazovanju djece sa poteškoćama u razvoju, nego smo mi kroz različite projekte uspjeli da opremimo tu senzornu sobu u centru Los Rosales i naravno naša 4 stručnjaka su prošla obuku, tako da pružamo uslugu senzorne terapije za djecu kako Mostara, tako cijelog kantona, a mogu vam reći da dolaze iz cijele Bosne i Hercegovine. Dame, hvala vam lijepa i hvala što ste napokon, što je u stvari, evo, imamo nešto lijepo, pozitivno da pošaljemo iz Mostara. Možda poruka za sve roditelje sa osobama s poteškoćama da znaju da nisu sami, da nisu usamljeni. Tako, trebamo da izađemo iz svojih kuća i škola, jednostavno da kažemo, u stvari da mijenjamo svijest, da gradimo zajedno društvo jednakih mogućnosti, društvo za sve nas. Hvala lijepa. Dakle, evo, zajedno smo jači i pomažimo jedni drugima. Ovo je jedan divan projekt, riječ je o inkluziji. Dakle, ovo neće biti park, možda smo izostavili reći, neće biti park samo za djecu i osobe sa poteškoćama u razvoju, već i za svu djecu, tako da će se svi zajednički moći družiti i učiti jedni od drugih. A to je u stvari možda nekako i najbolja poruka, da svi trebamo biti zajedno i učiti jedni od drugih i voljeti se. Uz ovu neku pozitivnu priču iz Mostara, šaljemo vam lijep i pozdrav iz oblačnog Mostara.